pa evo, nakon dugih 11 godina, Ivan je gradonačelnik ovog lijepog našeg slavonskog grada Našica. Mislim da sam stvarno stekao apsolutno sve dojmove na koji način ljudi mogu živjeti i kako žive i u našim Našicama, u našičkom kraju, u cijeloj našoj Slavoniji. Naučio sam sve probleme snalaženja sa gradskim proračunom, sa sredstvima s kojima raspolažemo, ali sam i naučio na koji način ljudi žive u našem gradu, u okruženju našeg grada, u našim općinama, u cijeloj Slavoniji i Baranji, jer ne samo što sam gradonačelnik grada Našica, ja sam predsjednik lokalne akcijske grupe Karašica, obuhvaća osim Našica i Belišće, Donji Miholjac, Valpovo i čak 13 općina pripadajućih. Znači, ja apsolutno znam na koji način ljudi žive, ali i s kojim resursima raspolažemo, koji su to potencijali koje imamo, koje bi mogli iskoristiti da nam stvarno život u Slavoniji bude ljepši i bolji. Evo i samo područje grada Našica pokazuje zapravo koji je to potencijal cijele Slavonije. Ove prekrasne šume koje nas okružuju, njive, plodne oranice, jezera, rijeke, voda, prekrasna priroda, turistički potencijali, gospodarski potencijali uz rudu, kamen, evo sve ono što imamo u Našicama i puno šire u cijeloj Slavoniji, je nešto što je zapravo Bogom dano i što se mora, jednostavno mora iskoristiti, još ispojiti zelenu i plavu Hrvatsku, znači dotok te robe prema moru, prema turizmu, evo koji privlači toliko ljudi svake sezone, ali i naše turističke mogućnosti koje imamo u Slavoniji i Baranji, evo sve je to ono što je zapravo nemjerljivo i koje mora stvoriti uvjete za lijep život Slavonaca, za lijep život evo ljudi koji su ovdje i zasnovali svoje obitelji, a ne da gledaju na koji način će pobjeći iz Našica, kako će pobjeći iz Slavonije, kako će prehraniti svoju obitelj, negdje drugdje stvoriti materijalne uvjete za život, jer kako volimo reći, oni će se snaći. To su sposobni ljudi, to su visoko obrazovani ljudi ili izuzetno kvalificirani radnici, ali oni će osim materijalne sigurnosti koje će tamo steći, izgubiti onu životnu sreću. Njihova životna sreća je ovdje u Našicama, u Slavoniji, Baranji i na nama je da im to omogućimo. Evo imamo prekrasan mali grad, evo znači Bogom dano okruženje koje imamo, reljef evo malo slavonskog gradića koji se nalazi na brdu i to je jedna specifičnost, prekrasni simboli grada evo koji nas praktički dižu u nebesa i prepoznatljivi su svakome ko se u Našicama zategne ili zbog njih čak i dolazi, kao što je ostavština obitelji Pejačević, Našički dvorci, veliki mali dvorac, evo prekrasan Franjevički samostan iz 13. stoljeća, niz spomenika kulturne baštine, evo prekrasan park koji je spomenik prirodne baštine. Spomenuo sam već i svi potencijali koje imamo od znači, njiva, plodnih i poljoprivrede, šuma, izuzetno razvijeno šumarstvo i uprava šuma Našice koja je jedna od vodećih uprava u Hrvatskoj, rudnici kamena, rudnici lapora, cementna industrija, industrija glinenih proizvoda, znači opeka, cigle i crijepova. Evo, sve moguće, znači imamo ovdje. Evo, konkretno što se tiče samih Našica, ono što nam je problem je industrijska zona, poduzetnička zona u koju smo uložili desetke milijuna kuna uz pomoć naravno i ministarstva koja su tada nudila sredstva, ali većinom gradskih sredstava, a koja nisu iskorištena. Te zone zjapaju još uvijek prazne, možda su čestice i kupljene, ali investitori jednostavno se ne usuđuju započeti sa onim planom kako su ga i zadali sami sebi. Evo, to je nešto što, na što se reflektira porezna politika koja nam zapravo izaziva izuzetnu nestabilnost poduzetnicima i investitorima. Izmjene poreznih prilika zakona gotovo preko noći, evo to je nešto što je apsolutno odbijalo sve one koji su ozbiljna sredstva htjeli uložiti i stvoriti nova radna mjesta. Znači stabilna porezna politika, jasna porezna politika, dugoročna porezna politika, ona koja će dati sigurnost investitorima, to ono što nam treba. Na račun toga investitori koji prepoznaju potencijale koje imamo i poznaju već postojeće gospodarsko okruženje će doći stvoriti znači investicije, nova radna mjesta, s tim radnim mjestima možemo napokon ostvariti onda ono što ih kažemo osigurati ljudima sredstva za život, osigurati im uvjete da ostanu ovdje. Poljoprivreda, evo praktički jedna strateška grana koja zahtjeva pozornost samo po sebi, odnos prema poljoprivrednom zemljištu, prema državnom poljoprivrednom zemljištu, evo u zadnje 4 godine one vlade, u principu je uništeno povjerenje uopće prema korištenju državnog zemljišta, dodijeljena je zemlja popreko, da tako kažem, bez nekakvih kriterija, evo i ljudi su praktički izgubili mogućnost bavljenja stočarstvom na svome mjestu gdje su stasali i gdje su to radili do sada bili. Evo na koji način će se to riješiti, sve to imamo u programu Hrvatske demokratske zajednice, znači strateški se opredijeliti, ono što je za Slavoniju najvažnije, znači poljoprivreda i iskorištavanje ovih resursa.